Do srijede u 10 sati ministar obrazovanja Predrag Šustar mora javnosti jasno reći ide li se u reformu obrazovanja ili ne. Boris Jokić, voditelj stručne skupine za provedbu kurikularne reforme, pozvao ministra da se izjasni. U Vinkovcima prezentiran program E-Impuls 2016 i novi zakonodavni okvir za poticanje ulaganja. 109. Vinkovačka brigada 28. svibnja obilježit će 25. godišnjicu ustroja. Na medijskoj konferenciji podsjetili na veliki značaj brigade i najavili program svečanog obilježavanja. Poštovani gledatelji Dnevnika Vinkovačke televizije, dobra vam večer. Potpredsjednik Vlade i predsjednik Mosta nezavisnih lista Božo Petrov pozvao je HDZ da se službeno očituje o slučaju konzultantica i povezanosti sa čelnikom HDZ-a Tomislavom Karamarkom. Odluka povjerenstva za sprečavanje sukoba interesa nije presudna, dodao je Petrov. O tome kako će zastupnici Mosta u Saboru glasovati o opozivu Karamarka ako ono bude prije odluke povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa, Petrov je ustvrdio da je više aktera i nije tu u pitanju samo povjerenstvo. U nastavku donosimo pregled još nekih vijesti. Voditelj stručne radne skupine za provedbu cjelovite kurikularne reforme Boris Jokić je najavio da su članovi skupine spremni odstupiti ako ministar znanosti, obrazovanja i sporta Predrag Šustar do srijede 25. svibnja ne odbaci zaključke saborskog odbora za znanost, među kojima je i onaj da je skupinu potrebno proširiti s 10 novih članova s različitih područja. Zaključci pokazuju potpuno nepoznavanje procesa cjelovite kurikularne reforme, rekao je Jokić na konferenciji za novinare, utvrdivši da je riječ o političkom pritisku jer je odbor donio zaključke koji su u potpunosti u suprotnosti s odlukama Vlade i resornog ministra, koji su dali potporu načinu provedbe kurikularne reforme. Ministrica rada i mirovinskog sustava Nada Šikić izjavila je da su kvote za strane radnike utvrđene još u veljači, a nakon toga joj nitko od poslodavaca nije uputio zahtjev za povećanjem kvota za sezonske radnike. Informacije o zahtjevu za povećanjem kvota pročitala sam u medijima, no službenih zahtjeva nema, rekla je Šikić na dodjeli nagrada za žene poduzetnice. Podsjetila je da su kvote za strane radnike temeljem zahtjeva hrvatskih poslodavaca utvrđene i odobrene u veljači ove godine. Najavila je da će ministarstvo tom pitanju u buduće pristupiti na drugačiji način, te će na temelju zahtjeva za radnom snagom, ako takvih kadrova nema u Hrvatskoj, provoditi programe prekvalifikacije za deficitarna zanimanja. Uvjerena sam da ćemo u tome i uspjeti, dodala je. Udruga obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava Hrvatske Život reagirala je na istup saborskog zastupnika Nenada Stazića u Saboru, ocijenivši da je uvredljivo i agresivno napao članicu njihove udruge, Mostovu zastupnicu Ružicu Vukovac, te da je bahato demonstrirao svoj odnos prema tragediji OPG-ova na hrvatskom selu i posljedicama za cijelu hrvatsku ekonomiju. Na zasjedanju Sabora u petak zastupnik Stazić je na nečuven način napao i uvrijedio članicu naše udruge Ružicu Vukovac, tvrdeći da ona u svom parlamentarnom nastupu i kritici bivšeg ministra poljoprivrede Tihomira Jakovine zastupa svoje osobne i obiteljske probitke, jer njen obiteljski zahtjev za potporu za EU sredstva ruralnog razvoja nije prošao na natječaj po važećim kriterijima, priopćili su iz udruge OPG-a Hrvatske Život. Dodaju kako pozdravljaju odluku predsjednika Sabora da je nakon teških osobnih uvreda i agresivnog ponašanja Stazića isključio sa sjednice, no da ih zabrinjava što se političke stranke ili zastupnici nisu u medijima ogradili od Stazićevog ponašanja.
U organizaciji Agencije za razvoj Vukovarsko-srijemske županije HRAST u suradnji s Ministarstvom poduzetništva i obrta u Vinkovcima je održano javno predstavljanje e-impulsa 2016. Programa poticanja poduzetništva i obrta te novog zakonodavnog okvira za poticanje ulaganja u Republici Hrvatskoj. Kako se moglo čuti od predavača, nove mjere i okviri poduzetnicima će znatno olakšati poslovanje, posebice s obzirom da je osigurana veća financijska potpora, ali su i pojednostavljeni i neki kriteriji. Kako povući novčana sredstva iz kojih fondova, koje su postojeće nacionalne mjere i potpore, a koji su kriteriji? Neka su od pitanja na koja su odgovorili predavači u ime Ministarstva poduzetništva i obrta, sektora za investicije i poduzetničku infrastrukturu te službe za poticanje investicija. Po prvi puta u Vinkovcima je predstavljena uredba o poticanju ulaganja, koja je dio novog i pospješenog zakonodavnog okvira o poticanju ulaganja. Ono što je važno za poduzetnike je da se mogu, dakle, njihovi projekti ulaganja, ako su veći od 150.000 eura u trogodišnjem razdoblju, znači to je neki minimum koji se po zakonu traži, dakle, takve projekte mogu istovremeno prijavljivati i na EU fondove i na zakon. Što predstavlja rezervnu mogućnost za sve one koji zbog velike konkurencije ili drugih razloga ne uspiju proći na europskim natječajima. S tim da naravno imamo i mogućnost da u zakonu koji gleda, dakle, trogodišnje razdoblje, nešto dulji investicijski ciklus, da se koriste potpore i van tog, dakle, dijela od 2 godine u kojem se realiziraju EU fondovi. Za dosta poduzetnika ovaj zakonodavni okvir je izuzetno poticajan iz razloga što on omogućava korištenje i umanjenja stope poreza na dobit. I to na 10 godina. Osim toga, povećana su i planirana sredstva Ministarstva poduzetništva i obrta. Minimalno 20 milijuna kuna za bespovratne potpore. Najavljen je i e-impuls 2016. sličan poduzetničkom impulsu iz 2015. uz dodatak 3 nova programa: žene poduzetnice, ciljne skupine i hrvatski branitelji. Primjerice, za mjeru poduzetništvo ciljnih skupina mladi, početnici, osobe s invaliditetom, na raspolaganju će biti 20 milijuna kuna. Zadnji puta kada smo prijavljivali se na poduzetnički impuls iz 2014. godine, koji se odnosi na potporne poduzetničke institucije, najuspješniji, dakle, u Republici Hrvatskoj, kako naša, tako i lokalne razvojne agencije, preko 250.000 kuna smo povukli za znači naš rad. Tako da, evo, nadamo se da ćemo u narednom razdoblju kroz ovaj impuls koji je sad na raspolaganju isto tako biti uspješni. Kad su u pitanju evropski fondovi općenito, za poduzetnike stižu bolje vijesti. Ono što je u prethodnoj perspektivi bilo loše je to da u principu nije ni bilo direktnih sredstava za poduzetništvo. Međutim, sad su ta sredstva izdašna i u novoj ovoj perspektivi tek sad se natječaji, nažalost, otvaraju. To je nekako bilo loše da zadnje 2 godine apsolutno se kasni u samoj objavi natječaja. Mislim da će se sad to promijeniti. U svakom slučaju mogućnosti za poduzetnike ima, a na razvojnim agencijama i lokalnoj zajednici je da im bude tehnička potpora, poručili su iz Ministarstva poduzetništva i obrta. Mi u ministarstvu sinergijom, znači lokalne razine, jedinica lokalne uprave i samouprave kad su u pitanju razvojne agencije, poduzetnici sa lokalne razine i ministarstvo kao državna razina, samo takvom sinergijom možemo doprinijeti da se povuče puno više sredstava iz fondova Europske unije, odnosno da se investira na području Vinkovaca i Vukovarsko-srijemske županije. Cilj je da mi koji radimo na EU fondovima i na pripremi projekata i provedbi, znači ne samo kroz europske fondove, već i kroz nacionalna sredstva, kroz e-impuls, radimo upravo projektne prijave za poduzetnike i obrtnike s područja naše županije. Intencija je ta da mi na temelju informacija koje imamo od strane Ministarstva poduzetništva i obrta disperziramo, odnosno upućujemo poduzetnike što mogu prijaviti, gdje svoje projekte mogu realizirati. U novoj perspektivi za dio koji se odnosi na poduzetništvo na raspolaganju je 2 milijarde kuna i velike su mogućnosti za razne tematske prioritete unutar operativnog programa Konkurentnost i kohezija, podsjetila je Žalac. 109. Vinkovačka brigada 28. svibnja svečano će obilježiti 25. obljetnicu ustroja. Jedan od glavnih inicijatora ustroja brigade bio je ujedno i njezin prvi zapovjednik Ivan Petrinović. Mjesec dana poslije ustroja krenula je mobilizacija snaga, a upravo je 109. brigada bila na glavnom pravcu udara neprijateljskih snaga na potezu Šid-Vinkovci. Crta bojišnice bila je duga 70 km.
Procjena je da se krajem listopada 1991. godine protiv 35.000 srpskih vojnika na ovom dijelu ratišta borilo 4.000 branitelja, među njima i pripadnika slovačke, srpske, romske i drugih manjina. Brojala je 6 bojni, među kojima su se upravo u 6. priključili pripadnici HOS-a. 109. Vinkovačka brigada bila je prva pričuvna brigada Zbora narodne garde, a poginula su 202 njezina pripadnika, 600 ih je ranjeno, dok se 24 i danas smatraju nestalima. Unatoč ogromnoj nadmoćnosti neprijatelja, 109. brigada zajedno s drugim brigadama ispunila je svoju zadaću u ključnim vremenima Hrvatske države, poručili su i danas članovi Udruge ratnih veterana 109. brigade Zbora narodne garde na medijskoj konferenciji, na kojoj su podsjetili na veliki značaj ove brigade, ali i najavili program svečanog obilježavanja 25. godišnjice ustroja brigade, koji će se održati pod pokroviteljstvom grada Vinkovaca i Vukovarsko-srijemske županije. Vojnički gledano, to je bio strašan, da tako kažem, nesrazmjer odnosa snaga između snage agresora i naših snaga. Ja ću vam samo za primjer reći da na ovim prostorima, na ovaj dio, je išlo negdje oko 35.000 vojnika agresora, a da smo mi negdje tu početkom listopada brojili 4.000, znači to je negdje 1:8, što u povijesti ratovanja je omjer koji ne garantira uspjeh. U toj situaciji kada smo praktično bili bez oružja, vojne opreme, imali smo samo saznanje da ukoliko se sad ne prihvatimo sukoba sa tom snagom koja će nas napasti, i ako sad pokleknemo, da se više nećemo nikad ustati na noge. Dakle, to je to vrijeme kada je jedinstvo i sloga hrvatskog puka bila na najvišoj mogućoj razini, što je bio preduvjet da se ovaj domovinski rat i dobije. 28.5. je 25. obljetnica 109. Vinkovačke brigade. 10 sati je polaganje vijenaca na gradskom groblju u Vinkovcima. 11 sati je sveta misa zadušnica u crkvi svetih Euzebija i Polina. 12 sati je izložba ratnih fotografija oklopne bojne 109. Vinkovačke brigade Zbora narodne garde, i u 12 sati u sklopu toga će biti domjenak za sve uzvanike u dvorani Barun Trek u Vinkovcima. Na današnji dan obilježava se 19. godišnjica Zajedničkog vijeća općina Vukovar uspostavljenog u procesu mirne reintegracije, odnosno temeljem Erdutskog sporazuma i pisma namjere Vlade Republike Hrvatske za završetak mirne reintegracije. U Vukovaru je tim povodom i povodom nezadovoljstva odnosom vlade prema manjinskim institucijama Srba održana medijska konferencija na kojoj je osim čelnika Zajedničkog vijeća općina Vukovar Dragana Crnogorca govorio i Milorad Pupovac ispred Srpskog narodnog vijeća. Nezadovoljstvo se prvenstveno odnosi na odluku Vlade Republike Hrvatske i saborske većine donesenu početkom godine da se za Zajedničko vijeće općina Vukovar i Srpsko narodno vijeće, koji su spomenutim sporazumima proglašeni manjinskim samoupravama, sredstva ne osiguravaju na osnovi posebnih stavki u državnom proračunu, što znači uskraćivanje više od 50% sredstava, rečeno je to na konferenciji za novinare. Protivi se to sporazumima, ali i zaključku Sabora iz 2010. godine, narušava se pravo na kulturnu autonomiju posredstvom direktnog političkog utjecaja, a takva vrsta utjecaja ne pamti se u srpskoj zajednici od 70. godina prošlog stoljeća, poručeno je. Na pitanje novinara bi li podrška SDSS-a vladi riješila problem, Milorad Pupovac odgovorio je da odnos SDSS-a prema vladi ne smije biti uvjet ispunjavanja obveza vlade prema srpskim manjinskim institucijama u Hrvatskoj, ali i da je na snazi posljednjih 6 mjeseci, rekao je, pokušaj razbijanja SDSS-a. Do danas zastupnicima nacionalnih manjina u Saboru usuglašeni privremeni i prelazni model financiranja nije aktiviran. Taj model, premda predviđa minimalna i nužna sredstva za rad, kako Zajedničkog vijeća opština, tako i Srpskog narodnog vijeća i sličnih organizacija drugih nacionalnih manjina, ne primenjuje se, a što ozbiljno i teško ugrožava
naše institucionalno i programsko djelovanje. U prilici 19-godišnjice osnivanja ove naše dve srpske institucije u Hrvatskoj, dužni smo izraziti svoj protest i svoju zabrinutost zbog posljednjih pola godine izraženih pojava ograničavanja ustavom zajamčene autonomije. Mi ćemo se obratiti vladi još jedan puta, pa ako to ne poluči određene rezultate, mi ćemo naravno morati se obratiti na institucije koje su odgovorne za čuvanje ovih međunarodnih ugovora koje je kolega Crnogorac spomenuo na početku, a to su Erdutski sporazum i pismo namjere koji su dokumenti Ujedinjenih nacija. Pokušaj razbijanja SDSS-a na sceni već 6 mjeseci. Pokušaj preuzimanja srpskih organizacija u Hrvatskoj je na sceni trajno u proteklih 6 mjeseci, uključujući i vrijeme u kojem smo se našli. Ali to neće ići. To ne odgovara niti stanju naših, raspoloženju naših birača, to ne odgovara niti raspoloženju našega članstva, nijedne naše organizacije. U Denevcima je održan svečani koncert pod nazivom Obnovljena baština Cvelferije. Svojim nastupom uveličali su ga članovi ansambla Lado, s obzirom na to da je u obnovi baštine svesrednu pomoć pružilo i Ministarstvo kulture sa 700 tisuća kuna. Svečanosti je nazočio i resorni ministar Zlatko Hasanbegović. Projektom Obnovljena baština Cvelferije tamošnjim kudovima uručene su nošnje i tradicijska glazbala. Bila je ovo večer za pamćenje, večer kojom je još jednom potvrđena neraskidiva veza stanovnika Cvelferije sa svojom baštinom i tradicijom. Uljepšali su je uz domaće snage i gosti iz Lada. Kad je došlo do ove velike tragedije, mi smo se odmah uključili. Znate da smo napravili jedan humanitarni koncert, čiji prihod smo odmah donirali za stradale na ovom području. Sudjelovali smo u obnovi narodnih nošnji sa ovog također područja. I kao nacionalni ansambl koji njeguje hrvatsku tradicijsku kulturu dali svoj obol u ovoj obnovljenoj baštini Cvelferije. Ove večeri sve je zapravo bilo u znaku darovnice Ministarstva kulture, koje je nakon poplave odobrilo 700 tisuća kuna za obnovu narodnog blaga stradalog u poplavama. Večeras simbolično predajem na trajno korištenje 129 različitih primjeraka tradicijskog odjevnog inventara sa svim pripadajućim odjevnim dodacima. Narodne nošnje, znači, iz Cvelferije obnovljene su u ovom projektu od 700 tisuća kuna. Svi kudovi iz područja Cvelferije sudjeluju, to je neko 5-10 nošnji, znači svi kudovi iz područja ovih 9 cvelferskih sela. Marom cijele vaše vrijedne zajednice, ujedinjene sa strukom, tradicijsko nasljeđe Cvelferije i njezini najstariji slojevi rukotvorstva ovim složenim poduhvatom vraćeni su ponovno svome zadaći. Donacija obnove tradicijske baštine Cvelferije značila je obnovu nošnji hrvatskim kulturno-umjetničkim društvima, ali isto tako i bošnjačkom i slovačkom društvu. Uz nošnje izrađena su i nova glazbala. Ovo je bio zajednički projekt u kojoj je obnova zahvatila cijelo etnografsko područje, uključujući povijesni, izrađivački i estetski kontekst. S obzirom na opseg i dubinu zahvata, akcija je bila visoko koordinirana i u njoj su sudjelovali etnološka struka, mjesna zajednica, zajednica kulturno-umjetničkih društava Vukovarsko-srijemske županije i Ministarstvo kulture. Koje je uz obnovu nošnji sudjelovalo i u obnovi Račinovačke crkve Svetog Ivana Krstitelja te izgradnji društvenog doma u Gunji. I prije početka koncerta sve je odisalo ljepotom nošnji. Svi koji su je odjenuli dičili su se njome na taj način prkoseći svemu što se dogodilo s porukom dok je njih bit će i bogate baštine Cvelferije.
Dodjelom nagrade spušten je zastor 23. festivala glumca. Prema ocjeni prosudbene komisije u sastavu Sanja Marin, Lidija Hajzli i Draško Zidarić, nagrada Vanja Drah za najbolju predstavu dodijeljena je za predstavu Bljesak zlatnog zuba Mate Matišića u režiji Zorana Mužića i produkciji Zagrebačkog gradskog kazališta Komedija. U nastavku više i o dobitnicima ostalih nagrada. Svaka ova statua je nagrada i svakom glumcu koji je dobije potvrda da je odigrao ulogu najbolje što je mogao, ali predstavu u cjelini. Najbolje među najboljima odabirale su kolege glumci. Ove godine prosudbena komisija radila je u sastavu Sanja Marin, Lidija Hajzl i Draško Zidarić. A teško zbog toga što smo ograničeni brojem nagrada. Nažalost, nemamo toliko nagrada koliko imamo divnih glumica i glumaca. Nagradu Ivo Fici za najboljeg mladog glumca ili glumicu do 28 godina primio je Pero Jeranović za monodramu Priča iz Vukovara. Ovu nagradu, koja je prva u mojoj karijeri, posvećujem mom ocu, poginulom hrvatskom branitelju. Nagradu Fabijan Šovagović za najbolju glumicu primile su Anja Šovagović-Despot za ulogu Violet Weston u predstavi Kolovoz u okrugu Osejić, Nela Kočić za ulogu Laure Lembach u predstavi U agoniji. Anja Šovagović posvetila je svoju nagradu velikanima hrvatskog glumišta iz Slavonije, koji nisu među nama. Ja bih naravno na početku zahvalila dragim kolegicama i kolegi iz žirija na ovoj za mene zaista vrlo posebnoj i vrlo važnoj nagradi koja nosi ime moga oca Fabijana Šovagovića. I zahvaljujem svima, zahvaljujem divnoj publici festivalskoj koja nas je ovdje podržala ovdje u Županji, zahvaljujem svima na divnoj organizaciji. Nagrada Fabijan Šovagović za najboljeg glumca dodijeljena je Marku Torjancu za ulogu Sigmunda Freuda u predstavi Freudova posljednja seansa i Jošku Ševi za ulogu Šjora Paška Balancane u predstavi Lažljivac. Ja sam jako počašćen i ova nagrada ne samo da znači meni osobno mnogo, ona i predstavi znači mnogo, jer to znači kada predstava dobije nagradu ili netko iz predstave, to znači da to produžuje život predstavi. Prošli put mi je dodijeljena nagrada u Vukovaru, ove godine u Županji. U sebi ću reći, ali ću podijeliti s vama, da Bog da, do godine u Vinkovcima. Jako sam sretan. Među 18 odigranih predstava koliko je odabrao izbornik za 23. festival, nagrada Vanja Drah za najbolju predstavu dodijeljena je za predstavu Bljesak zlatnog zuba Mate Matišića u režiji Zorana Mužića i produkciji Zagrebačkog gradskog kazališta Komedija. Pa kako je na početku bila pjesma iz Jalte Jaltea, ja sam to slušao cijeli život dok sam bio mali, pošto sam rođen u jednoj kazališnoj obitelji, onda bi ovu nagradu posvetio čovjeku koji je odabrao taj tekst, smijenjenom direktoru Niki Pavloviću. Hvala mu na ovom odličnom odabiru. I ono što svakako s ove posebne večeri treba izdvojiti, to je prijedlog glumca Marka Torjanca, kojega je publika podržala gromoglasnim pljeskom. Pozivam, budući da vidim predstavnike ministarstva, pozivam da učine ovaj festival, dakle, da dobije službeni predikat nacionalnog, iako on to već jezde, to je... Jer gledamo najbolje predstave iz cijele Hrvatske, već 23 godine. Međutim, taj predikat nacionalnog, mislim da to zaslužuje i kazalište, čiji je osnovni pokretač glumac i Slavonija. S ovim prijedlogom približili smo se kraju dnevnika. Još samo reći da su Vinkovci dobili jednog prvoligaša, dok su jednog i izgubili. Dobre vijesti za Cibeliju i Ultrase, a loše za ženski odbojkaški klub i njihove navijače doznajte u sportskim vijestima. Opširnije možete o svemu gledati i u niskom startu u 20 sati, a u 21 nikako ne propustite Snašin sokak. Cijenjeni gledatelji, dnevnik je gotov. Ostanite dakle uz program Vinkovačke televizije. Hvala što ste i večeras bili s nama. Do sutra, doviđenja.